Pozdrav svima i dobrodošli na moj kanal. U ovom videu ću s vama podijeliti kako sam svoj zaista minijaturni balkon s nekoliko jednostavnih poteza i dorada transformirala u svoju malu ljetnu oazu, savršenu za popodnevno opuštanje uz knjigu i kavicu, a još bolje za uživanje u toplim ljetnim večerima. Ako vam se video svidi, ne zaboravite kliknuti palac gore, komentirajte, uvijek mi je drago čuti vas. Ako ste novi na kanalu i želite gledati još mojih videa, pretplatite se, besplatno je. A želite li biti obaviješteni kad objavim novi video, kliknite zvonce i sad možemo krenuti. Prije ovog preuređenja, ovaj moj mali balkon je godinama bio zaklonjen ovim daskama koje su dotrajale i prvobitna namjera mi je zapravo bila samo ih zamijeniti nekom laganijom varijantom, pa mi je palo na pamet da bi mi u tu svrhu mogao poslužiti baš ovakav rolo koji također tu stoji godinama, ali je unatoč vremenskim uvjetima poprilično dobro očuvan, pa ga nisam imala namjeru zamijeniti, već samo malo počistiti i promijeniti žice kojima sam ga pričvrstila za gredu. No kad sam skinula zaštitu, shvatila sam da mi se totalno sviđa ovako bez nje i još mi stan dopire više svjetla, pa iako bi ideja sa ovakvom zaštitom dobro funkcionirala, odlučila sam se ostaviti ogradu golu bez zaštite. Sad kad je ograda ostala gola, shvatila sam koliko je i ona dotrajala, pa ju je naravno trebalo ofarbati, za što sam se odlučila koristiti farbu spreju koja je tako jednostavna za korištenje. Moram priznati da sam bila malo ljena, pa nisam pripremila ogradu kako bi trebalo, odnosno nisam je izbrusila, već samo malo počistila od prašine i posprejala. Iako ograda izgleda kao nova, ovo nažalost nije neko trajnije rješenje, ali je dovoljno dobro do sljedećeg puta kad ću imati više vremena za takav zahvat. Nakon toga je bilo potrebno izgletati dva duboka udubljenja u zidu koja su nastala zapravo prije puno godina od naslona stolica koje su nekad bile na tim mjestima. I time su svi nužni radovi i popravci bili gotovi, pa sam se bacila na uređenje i prvo na balkon vratila fotelju koju imam zadnjih nekoliko godina, a koju sam sama sklepala od plastičnih polica i viška kuhinske daske koju sam odrezala po mjeri balkona. Ova foteljica je bila super rješenje za ovaj mini balkon i podnijela je mnoga vesela druženja s mojim curkama. Ali sad kad sam ga krenula raščišćavati mi se nekako učinila presklepanom i htjela sam neko jednostavnije rješenje, pa sam je odlučila maknuti jer sam se dosjetila što bi to moglo biti. No prije toga sam se pozabavila cvijećem. Odlučila sam žardinjere postaviti na dva kata kako bi cvijeće radilo zaštitu od pogleda. Ove žardinjere od tamnog metala su se savršeno uklapale u izričaj koji sam htjela postići, a to je da one same po sebi budu konstrukcije koje cvijeće neće prekrivati, već samo nadopunjavati. Ove lavande sam uzgojila od tri grančice i od travnja su već ovoliko narasle, a na ove gornje sam stavila malene sukulente i bršljen. Sve sam to već imala doma i htjela iskoristiti, pa sam baš bila zadovoljna kako je ispala. E sad dolazi na red najvažniji element, naime dosjetila sam se svoje vreće za sjedenje koju povremeno koristim pa je najčešće spremljena, da bi ona bila najbolje rješenje za ovaj balkon i iako možda nije dovoljna za dvoje ljudi, ali će zato barem jedna osoba moći vrhunski uživati zavaljena u ovoj ugodnoj foteljici. Prekrila sam je laganom končanom dekicom da bude ugodnija.
Za rasvjetu sam pronašla idealno rješenje. Ove lampice ne samo da su solarne i vanjske, nego su još i metalne i savršeno se uklapaju u ovaj moj zamišljeni izričaj. A evo da i klima nečemu posloži kad je već ne koristim za namijenjenu svrhu. I još završni detalj, stolac koji ovdje služi kao stolić, naravno ne možemo bez lanterne, i još malo sukulenata. I moj balkon je spreman za uživanje. Naravno i moja pseća Mrvica je jako zadovoljna svojim preuređenjem jer sad može gledati što se vani događa. A predivne večeri su rezervirane za Dragoga, koji mi je ovo postalo savršeno mjesto za rad kad je u stanu vrućina neizdrživa, a ja mu zločesto ne dam koristiti klimu. Dakle, ovo je savršeno rješenje. I tako smo došli do kraja još jednog videa, hvala vam što ste ga pogledali. Puno vas pozdravljam i nadam se da se vidimo u sljedećem. Bog!